Što se tiče integriranog polugodišnjeg izvješća Zagrebačkog holdinga, brojke su, evo, prosudite sami. Što trenutna gradska vlast radi na polju kapitalnih investicija, jako se može dobro vidjeti upravo na ovim brojkama, odnosno na polugodišnjem izvješću Zagrebačkog holdinga. Ostvareno je velebnih 3,5 milijuna eura investicija. Što vam ta brojka ne znači ništa. Ali ako vam kažem da je to otprilike 18% od onoga što je planirao, onda će vam ta brojka biti daleko jasnija. Znači, 18% smo realizirali od onoga što smo planirali. Znate koliko je investirano u Zrinjevac? Jel vas moram podsjećati uopće, jel moram podsjećati zagrebačku javnost i hrvatsku javnost što se događalo sa zagrebačkim zelenim površinama čitavo ljeto? Što se događalo sa zagrebačkim zelenim površinama, ali i prometnicama nakon one velike oluje. Ne moram vas podsjećati. Znate koliko je investirano u zagrebački Zrinjevac u prvih 6 mjeseci? 0 centi je investirano u Zrinjevac. Svi ovi podaci koje vam govorim su javno dostupni i možete ih sa par klikova mišem vrlo lako i provjeriti. Dakle, više nego očigledno, koja je tu formula na strani kada govorimo o trenutnoj gradskoj vlasti? Ja uvijek naglašavam o trenutnoj gradskoj vlasti. Ne ulažemo u ništa, ne radimo ništa, ne gradimo ništa, ne obnavljamo ništa, a onda se javno hvalimo nekakvim suficitom. A vrlo lako je, dame i gospodo, na taj način realizirati suficit kad apsolutno ništa ne trošiš. Obitelj sa najnižom plaćom koja ne troši ništa će biti u suficitu. Točno onoliko koliko je dobila plaću. Grad Zagreb dobiva plaću od svojih građana, od svih nas ovdje, preko poreza i još uvijek prireza, a ne troši ništa. I onda kaže da su oni stabilizirali financije grada Zagreba i da je sve med i mlijeko. Pa jeste stabilizirali financije grada Zagreba kad apsolutno ne trošite ništa, što u prijevodu znači da apsolutno ne radite ništa.